Nalazimo se na istočnom obronku brijega Humac u Brinskome polju, gdje se u literaturi konvencionalno ubicira, odnosno smješta, japotski, prapovijesni i antički moneti. Prvi spomen lokaliteta kao monetija iznio je pradavne 1900. godine Karl Pać, koji je na temelju nalaza 3 tegule ili krovne ploče zaključio da bi se u povijesnim izvorima spomenuto glavno središte monetina nalazilo na Humcu. Važan događaj u istraživanju Humca predstavlja otkriće mramorne glave cara Augusta, slučajni nalaz gospodina Ivana Bičanića, koji je u stvari na taj način inicirao i skrenuo pozornost arheološke struke na Humac. Idući tragom nalaza i osobno i kao odjel za arheologiju sveučilišta u Zadru krenuli smo sa opsežnim pripremama koja su prošle godine rezultirala prvim probnim istraživanjima na Humcu. Tijekom ovogodišnjih istraživanja na Humcu otvorili smo ukupno 2 sonde. Istraživanje se provodi na padini samog Humca, gdje smo već na površini detektirali određene anomalije u tlu i to nas je na neki način ponukalo da tijekom ovogodišnje istraživačke kampanje istražujemo upravo na tom prostoru. Kao što vidite, ja sada stojim na prostoru već istražene sonde koja je završena do kraja i ovdje možete vidjeti ostatke 2 zidova antičkih objekata koji su izrađeni u tehnici opus quadratum. Kamen je jako lijepo obrađen, međusobno povezan žbukom. Između ova 2 zida pronašli smo i ostatke rimske krovne opeke te nešto manju količinu kuhinjske keramike. U ruci upravo držim ostatke rimskih krovnih opeka koji su pronađeni u arheološkim sondama. Isto tako, kao što ovdje vidite, pronašli smo dosta ostataka rimskih freski, što nam ujedno i govori da se radi o zaista luksuznim objektima koji su se nalazili na Humcu. Sudeći prema dosadašnjoj dataciji, nekakva kronologija otkrivenih objekata može se dovesti u vezu sa glavom koja je otkrivena na ovim prostorima. Freske su bile obojane bijelom i crvenom bojom, što na neki način ukazuje da se radilo o luksuznim objektima na Humcu. Tijekom priprema i izvođenja arheoloških istraživanja na Humcu veliku pomoć nam je pružila općina Brinje i u tom smislu posebno se zahvaljujemo načelniku općine, gospodinu Zlatku Fumiću, zamjeniku načelnika Milanu Kolaku i još posebna zahvala našoj Mariji Vranić, šefici od hortikulture.